U današnjem životu svjesni smo skoro pa apokaliptičnih promjena u prirodi koje je izazvalo naše djelovanje. Danas dijete od 10 godina širom svijeta je već doživjelo najveću poplavu, najveću sušu, najveći snijeg, najveću hladnoću. Ukoliko mislite da vi ne možete ništa učiniti po tom pitanju, to je pogrešno. Ukoliko mislite da to neće utjecati na vas i vaše djelovanje, to je pogrešno. Ukoliko mislite da će planeta biti dobro dok ste vi još na njoj, to je pogrešno. Planeta će možda biti dobro, ali da li ćemo mi ostati na njoj? Ukoliko se pod hitno ne počnemo ponašati kao dobri gosti, ne možemo očekivati da nam planeta bude dobar domaćin.